kandidata Mosta za ove predstojeće lokalne izbore. Naravno, na mjestu odakle je Most i krenuo i započeo svoj politički put upravo ovdje u Metkoviću. Znači, naš kandidat za gradonačelnika, odnosno gradonačelnicu je, kao što vidite, Katarina Ujdur. Time u biti nastavljamo onu političku priču koju smo započeli prije nešto više od 3,5 godine i ulazimo u ovu izbornu kampanju za lokalne izbore. Znači, Katarina Ujdur je primjer osobe koja se vratila u svoj rodni grad, odlučila ovdje živjeti, ali ne samo to, znači napustila je obiteljsku tvrtku u kojoj je imala i jedan miran život i odlučila se, znači, na politički angažman nakon što je Most ostvario ovaj uspjeh i na nacionalnom nivou preuzela je odgovornost za upravljanje gradom i mislimo da s obzirom na iskustvo koje ima kroz ovo proteklo razdoblje i sve ono što se u Metkoviću događalo, znači nakon što je Most postao važna politička opcija na nacionalnoj razini, da ima sve potrebne kvalifikacije i sposobnosti da bude gradonačelnica Metkovića. Znači, na samom početku mi smo bili neiskusni, evo sjećam se sad one presice kad smo se predstavili u biti Božu kao kandidata za gradonačelnika, onda uskoro i nas dvoje kao zamjenike. Nitko nije ni sanjao da će taj lokalni Most prvo pobijediti Stipu Gavrića Jambu, a onda napraviti rezultat na nacionalnoj političkoj sceni. Ne rezultat, nego samo u godinu dana na dvama izborima ostvariti rezultat i sudjelovati u izvršnoj vlasti. Znači, to nitko nije mogao vjerovati, to će ući zasigurno u povijest i Most je pokazao, znači, i na lokalnoj razini i na nacionalnoj razini da smo se prvo na lokalnoj razini obračunali s korupcijom, s jednim načinom vladanja, uveli transparentno vođenje grada, odgovorno vođenje grada, vratili gradske dugove i pokrenuli projekte. Ono što je bitno naglasiti, zna nam se često predbaciti kako smo otišli iz Metkovića. Pa otišli smo iz Metkovića upravo zbog Metkovića i zbog Hrvatske, zbog promjena koje zagovaramo. Metković više nije nekakav gradić na jugu Hrvatske, Metković je i važno političko središte. Most kao politička opcija koja je krenula iz Metkovića utječe bitno na politička zbivanja u Hrvatskoj, na promjene u Hrvatskoj, a isto tako borit ćemo se, znači, i za decentralizaciju i sudjelovanjem Mosta u izvršnoj vlasti i pobjedom Mosta na ovim lokalnim izborima koji slijede, zasigurno ćemo pomoći i našem gradu. Ja bih sada riječ prepustio, znači, našoj kandidatkinji za gradonačelnika, Katarini Ujdur. Evo, hvala. Sve vas lijepo pozdravljam, hvala što ste došli. Ja bih se prvo na početku htjela zahvaliti svojoj stranci što je prepoznala mene kao jednog od kandidata za nadolazeće lokalne izbore. Vrlo sam ponosna što mogu izaći ispred Mosta nezavisnih lista, braniti boje Metkovića, braniti boje Mosta. U ovu priču uključena sam od samih početaka. Ponosna sam na rezultat koji smo ostvarili 2013. godine. Malo smo drugačije bili posloženi na ovim stolicama zadnji put kad smo se pojavili. Danas je druga situacija. Ovo što je Nikola rekao, dakle, prigovaraju nam kako su otišli u Zagreb. Ja sam ponosna na to što su oni otišli u Zagreb. Ponosna sam na to što imamo ljude koji nas predstavljaju gore, koji se bore za Metković i bore se za bolju Hrvatsku. U zadnje 4 godine mi smo u gradu Metkoviću uspjeli vratiti povjerenje u gradsku vlast. 16 godina demokracija nije se poznavao pojam demokracije u gradu Metkoviću. Dolaskom Mosta nezavisnih lista grad je prodisao. Demokracija se vratila u puno pojmu te riječi. Financijski smo stabilizirali Metković. Odgovorno smo se ponašali prema gradskom proračunu koji smo koristili za razvoj grada, a ne kao bankomat, što je bila odlika naših prethodnika. Ostvarili smo brojne projekte. Prvi i početni je taj da smo stabilizirali financije,
aktivno radimo na svim promjenama u gradu Metkoviću. Nekada to izgleda malo sporo, ali trudimo se i radimo najbolje kako je moguće. Kandidirat ću se za gradonačelnicu grada Metkovića i vjerujem da možemo učiniti još više i da Metković može postati gradom koji će biti primjer uspješnosti. Naša najveća pobjeda je što smo formiranjem mosta i preuzimanjem vlasti iz gradskih struktura maknuli kriminal i korupciju, te potakli druge mlade i ambiciozne ljude da se uključe u politiku. Drago nam je da se pojavljuju kandidati koji su drugačiji od prijašnjih lokalnih političara, to je definitivno jedna od zasluga mosta. To je potvrda da ovim gradom sada upravljaju građani, a ne vlastelini kao u dosadašnjih 16 godina. Od kada je se pojavio most, od kada smo ušli u ovu priču, Metković je prodisao, radi se, grade se novi projekti, razmišlja se o budućnosti, dok je prije princip bio uhodan o svojoj vlasti, nakon toga odmara i nekoliko godina. Hvala stranci na kandidaturi, ponosno ću braniti naše boje i ponosno ću se boriti za Metković da bude još bolji i još uspješniji. Svim građanima i svima vama želim sretan Božić i uspješnu 2017. godinu svima nama. Hvala. Samo kratko, kada smo se pojavili prije 4 godine, govorili su nam da odmah odustanemo jer nemamo šanse. Pokazalo se da kada vjerujete, kada zaista imate želju nešto promijeniti, kada su te želje javni interes, apsolutno sviju, da to građani prepoznaju. Mi smo napravili tada čudo. Napravili smo čudo jer smo u 3 godine izrasli od stranke s lokalne razine na nacionalnu razinu. Danas govore da smo obiteljska stranka. Prije su nam govorili da smo stranka iza koje neko stoji. Na kraju se pokazalo da isti ovi ljudi koji su pokrenuli apsolutno sve u Metkoviću su isti oni ljudi koji su to radili na nacionalnoj razini zato što su vjerovali u ono što žele napraviti. Vjerovali su da i grad se može bolje voditi i država se može bolje voditi. Ne bih volio dužiti o tome, mislim da ste svi svjesni što je most napravio. Prvo na lokalnoj razini, vratiti 18 milijuna kuna duga u manje od 2 godine, a potom promijeniti potpuno političku scenu u Republici Hrvatskoj u 3 godine, zasigurno će, kao što je Nikola rekao, ući u anale političke povijesti u Hrvatskoj. Kata je osnivač mosta. Osoba koja je tu od samoga početka, osoba koja je napravila promjenu u Metkoviću, osoba koja je s nama zajedno sve ovo i radila 4 godine, osoba koja će nastaviti sa svim težnjama koje smo imali u samom početku kad smo osnivali most u Metkoviću, a to je učiniti Metković kvalitetnim, boljim mjestom za život naših sugrađana. Ja bih se usudio reći da je Katarina Ujdur sinonim za bolji Metković, za mlade ljude, za napredak. To je za mene Katarina Ujdur. I zaista vjerujem da će ona pokazati da Metković ima mjesta za napredak, da mi možemo biti sredina koja može imati održivi i stabilan razvoj. To je ono što smo pokazali s 10 puta manjim resursima u zadnje 4 godine. Nismo se uzdali u druge, uzdali smo se samo u ono što možemo sami napraviti. I pokazali smo da zaista grad se može voditi bez korupcije, bez klijentelizma, sa onim svojim snagama kojima i napraviti malo čudo.